Dakle, ovo je Dragon Boat klub Zadar, koji je nedavno postao udruga i osnovan je početkom drugog mjeseca ovdje, gdje smo regrutirali osobe koje vole veslat i s posebnim fokusom na osobe koje su preživjele rak dojke. Ovaj sport je jako popularan u svijetu među tom populacijom. Ja kad sam došla tu s namjerom da osnijem klub, nisam znala da uopće u Hrvatskoj ne postoji ovaj sport, tako da smo mi u stvari pioniri u dragon boat veslanju u cijeloj Hrvatskoj, a posebice među preživjelima od raka dojke. Imamo jako jednu solidnu grupu koja se zaljubila u ovaj sport. A imali smo izvrsnu podršku i od grada i kome god smo se obratili za pomoć. Mislim, imali smo fantastičan odziv. Čak smo i dobili na posudbu čamac iz Zagreba koji su nam ljudi besplatno dovezli i dali na korištenje dok mi sebi ne obezbijedimo naš novi vlastiti čamac. Dakle, pozivamo sve druge koje su zainteresirane za veslanje. Opet ponavljam, posebno osobe koje su preživjele rak dojke, jer je u našem timu sada pola-pola. I nadamo se u budućnosti da ćemo imati jedan cijeli tim od preživjelih, jedan cijeli tim od zdravih. Tako da, nadamo se da će se sport širiti, ima interesa i među mladima i među mješovitom grupom. Tako da, ja sam presretna i ove su žene fantastične, nemam riječi. Ja sam došla inače iz Kanade gdje već 12 godina veslam.